Turistička je komisija i ovo proljeće obilazila gradske lokacije u potrazi za najuređenijim poslovnim i privatnim objektima. Tradicionalni izbor najboljih u organizaciji turističke zajednice područja Slavonski Brod-Posavina završio je svečanom dodjelom nagrada. U Kapelanovom stanu nagrađeni su oni koji su se ove godine oko uređenja najviše potrudili. U kategoriji najbolji restoran Bistro nagradu je odnio Gurman u Mesićevoj ulici. U kategoriji krčme, konobe i pizzerije najljepše uređen Uno u Zrinskoj, a najbolji restoran u kategoriji ukupni dojam je Grozd. Treće moje preuređenje restorana u ovih 36 godina, ali od svega je najviše truda uloženo, od svega. Najviše truda, novac dolazi sam po sebi, ne sam po sebi, dolazi po radu i onda možeš splaćivati, možeš anuiteta splaćivati od tih radova, a meni nije žao nikad u restoran ložiti. Nagradu za najbolji gradski bar osvojio je ovoga puta Bum bar na šetalištu Braće Radić pokraj Save. Posebnu nagradu za najljepši uređen okoliš javnog objekta primili su zaposlenici poslovnice Hrvatske pošte na Trgu Pobjede. Brojni su se građani ovo proljeće potrudili urediti svoje prozore i dvorišta. Najuređenija pretkućnica u Slavonskom Brodu je ona obitelji Požgajčić u Mostarskoj ulici. I po noći je lijepo za vidjeti, je li rasvjeta prilagođena tom svemu, ima jezero, vodoskok, slap iz kamena, ono, ribice, lopoči, svega ima unutra, most preko kojeg može četa preć, neće propast. Najuređeniji balkon nalazi se u ulici Vida Došena na kući obitelji Biljecki, dok je drugi puta obitelj Jerković dobila nagradu za najljepši gradski prozor s velikim cvjetnim žardinjerama. Stvarno se mora redovito zalijevati, mora se brinuti, morate meni, evo, se drugi smiju kad ja kažem moram ići kući, kiša će, nevrijeme će, mora skloniti cvijeće, ali evo, taj trud se isplati. Sve čemu date ljubav vam se vrati. Nagrade su dodijeljene i za najuređenije pretkućnice tri općine koje pokriva ova turistička zajednica. Tako na području općine Bukovlje najljepšu pretkućnicu ima obitelj Pastuović, u općini Pocrkavlje obitelj Valić, a u općini Gornja Vrba obitelj Rašić. Ja bih rekao da svih ovih 20 godina kako sam na čelu grada, da nam je cilj ovakvog biranja upravo bio to da potaknemo građane grada Slavonskog Broda. Lijepo je kad je uređen centar, a još više me veseli kad vidim da je to i na periferiji. A evo sad ulaskom i ove tri općine, vidjeli ste Pocrkavlje, Gornju Vrbu i Bukovlje, da se tamo ljudi bore da im kuće i okućnice izgledaju što ljepše. Tako da evo, to je jedan postrek svima onima koji nisu možda dobili ovih godina, da se za iduću godinu pripreme i da se natječu da dobiju nagradu. Uz dodjelu nagrada u suradnji s organizatorima najavljeno je još jedno izdanje Slavonija Festa CMC 200 i ove godine vrhunski glazbeni izvođači posve besplatno zasviraće za publiku u tvrđavi i dok su večeras glavne zvijezde Miroslav Škoro, Davor Radolfi i Ivan Zak, sutra nas očekuju također velika imena regionalne scene. U subotu 31. kolovoza je sam Slavonija Fest CMC 200 gdje će nastupiti 9 odličnih izvođača. U festivalskom dijelu su Zona isključenja, Ivan Kukić Band, Vedran Božić i Rock Masters, Takur, Maki, Emery, Frozen Camels, dok su headlineri Daleka obala, Neverne Bebe i Barni Valjak. Kao što znate, sam koncept festivala, zato se zove CNC 200, da imamo izvođače iz cijele regije, tako da smo i sa ovim line-upom potvrdili cijelu regiju. Nama je cilj bio da oživimo tu scenu i da dovedemo u Brod što je moguće više i boljih izvođača. Evo, mislim, kroz ovih 8 godina da smo dosta toga postigli i da će ove godine stvarno biti zvučna i dobra imena, ne samo Hrvatske, čuli ste iz Makedonije, iz Bosne, iz Srbije. Tako znači da su ljudi u, ajmo reći, ovoj regiji čuli za CNC 200 festival i da će to iz godine u godinu biti sve bolje i bolje. Za Brođane i brojne goste koji će doći u naš grad ovoga vikenda, tu je i niz popratnih događanja, degustacija, promocija albuma i dobre zabave.